Kaži. Kaže, stani kad tu smigne se kod Janko. Daj ga. Daj se. Daj. Malo. Bjehe, te kako se pola. Nego bi pa izašao. Kaže, malo poljapaj. Ljap, ošći ljap. Ataka. Daj malku i gdje sam na nada. Nie. Daj nazad malku. Pitaj gdje sam. Nie, daj pa go nazad. Ili pobaj gdje sam nađe. Čiga, poljen, gdje sam daj naprijed. Давай, мален. Čiga. Uvijete, lopni maj. Ljap. Drži štangata odolu na ovdje. Dajte ga. Daj kako si je te, bavnu ga. Bavnu. Daj. Začne ga v. Hop, idi si čuje ga. Stiga. Gdje se? Znači, da idemo slagami pa njega. Najbolja varijanta da napravim na kostomu mega, da znaš. Najbolja varijanta. Znači, daj gdje se mi nazadja malo. Novu malku komu te te. Daj. Stiga, daj paljen ljap. Stiga, daj naprijed malku kad slijediš u cimenta spiraš. Stiga, gdje sam lijeku ga. Stiga, daj naprijed. Daj. Hop. Gdje sam? Ošći malku gdje sam. Ti si, daj. Avnu. Aj sa ono go. Pazi. Padne vrhu na.
Ляв назад. Ляв, хвилин назад. Так. Мощи, дай стига. Значи, дай есен, чуть-чуть букашки. Трябва да излезеш срещу магия, чуть срещу. Дай есен. Давай. Давай. Давай, покажи. Давай, покажи, баба. Не, край. Хвилин ляв, есен назад. Давай. Айде, че стига. Хвилин ляв и давай. Давай. Стига, задържай на положение. Давай,